ne od roditelja, to je da, užasno puno pomoglo. Da. Oni nisu ni na jednu stranu vukli. A ovaj kad sam to nekim ljudima rekao, oni su govorili pa si Ali ne samo ljudima koji, s kojima ja sam studirao, nego čak kasnije, kad je već firma bila uspješna, znači kad smo mi već zarađivali, pa mislim ono, de facto milijune kuna godišnje, pa kad vam onda dođu neki kao dobronamirni ljudi, kažu, zna, da, znaš, ali faks ti je faks, ne? Znaš, dobro ok šta da ja sad kažem na to i zapravo sam skužio da kasnije tek da su ti ljudi isto bili možda malo i nesigurni u biti u sebe i u svoje odabire i onda vam tako dijele savjete šta bi vi trebali napraviti ne u biti možda. Za, no, neću sad ići u to ali bilo je tu dosta takvih situacija gdje u ono, ste u okruženju gdje ste kao ono, relativno uspješni, a vam neko kaže, pa da, ali znaš ti nemaš fakultet. Ne? Mislim, to da, ne je to... Je, to, je, to... Je, to, je, dosta zanimljivo ako, smijem. Ovaj, uh, uh, mislim, fakultet je samo neka vrsta sorting mehanizma, mislim. Da, ne? Da. I ono, svi kažu Mark Zuckerberg nema fakultet, da, ali on je upo na Harvard. to, dakle, ono, i to je već ono, da, da. znak da, da ipak ima ono, i te ti si isto tako upao na fer. Mislim, ja sam studirao na fer, da, do treće godine. Tako ja je, da. I onda pravo. jednostavno si odlučio da, da ono, želiš raditi nešto drugo u životu. To je sasvim legitiman izbor i ono, evo, evo, gdje si sad, mislim, ne? Tako da, ovaj... Da. Uh, mislim, ja u tom trenutku nisam mogao stvarno istudirati, i zapošljavati Aha. ljude i radi s tim ljudima. Jer smo imali situaciju gdje je meni to naprosto bilo već malo glupo. Zapošljavam ljude koji su, zapošljavamo ljude koji su stariji od mene, koji su završili fer, a ja sam tamo neki ono na trećoj godini ispite, ispite ovoga dajem. Ne? I što je najbolje meni jako dobro išao ispiti svi iz programiranja iz tog dijela. Da, tako da, da s tim nisam imao problema, ali ona neke druge stvari, šta ja znam, fizike, nije mi se dalo u tom trenutku učiti. Ali kažem, ali ovo nije nisi ponukar... vremena u konačnici ako si mogao, jer ne možeš teško da možeš biti student voditi firmu istovre, ozbiljnu tvrtku Istovremeno to je iluzorno za očekiva da to bilo ko Možda može. neko može, evo ja nisam da ovdje.